U ime Allaha, milostivog, samilosnog. O vjerovjesniče, zašto zabranjuješ ono što ti je Allah dopustio, tražeći zadovoljstva žena svojih, a Allah je oprosnik, milosrdni? Već vam je Allah naložio iskup zakletvi vaših, a Allah je zaštitnik vaš i on je znalac mudri. I kad je vjerovjesnik povjerio jednoj od svojih žena vijest, pa pošto je obavijestila o njoj, a otkrio to njemu Allah, o njoj je iznio dio njen, a prešutio dio, pa pošto je nju obavijestio o tome, rekla je, ko te je obavijestio o ovome, reče, obavijestio me je znalac, obaviješteni. Ako se vas dvije pokajete Allahu, pa doista su nagijela srca vaša, a ako se budete pomagale protiv njega, pa uistinu, Allah, on je zaštitnik njegov, i Džibril, i pravedni vjernici, i meleci su sem toga pomagač. Možda će gospodar njegov, ako vas razvede, da mu zamijeni boljih žena od vas, predanih, vjernica, poslušnih, pokajanica, obožavateljki, onih koje poste, hudovica i djevica. Ovi koji vjerujete, zaštitite duše vaše i porodice svoje vatre, čije će gorivo biti ljudi i kamenje. Nad njom su meleci grubi, snažni, ne opiru se Allahu šta im naredi i čine šta im se naređuje. O vi koji niste vjerovali, ne pravdajte se danas, bit ćete plaćeni jedino za ono što ste radili. O vi koji vjerujete, pokajte se Allahu kajanjem iskrenim, možda će gospodar vaš da odstrani od vas zla djela vaša i uvede vas u bašće ispod kojih teku rijeke, na dan kad Allah neće poniziti vjerovjesnika i one koji su s njim vjerovali. Svjetlo njihovo će juriti ispred njih iz desnih strana njihovih. Govorit će, gospodaru naš, upotpuni nam svjetlo naše i oprosti nam. Uistinu, ti nad svakom stvari imaš moć. O vjerovjesniče, bori se protiv nevjernika i munafika i strogo prema njima, a sklonište njihovo bit će džehennem, a loše je dolazište. Allah navodi primjer za one koji ne vjeruju, ženu Nuhovu i ženu Lutovu. Bile su pod dvojicom robova od robova naših pravednih, pa su ih prevarile. Pa neće im njih dvojica koristiti od Allaha ništa i bit će rečeno, uđite obje u vatru sa onima koji ulaze. I navodi Allah primjer za one koji vjeruju, ženu Faraonovu kad reče, gospodaru moj, sagradi mi kod sebe kuću u džennetu i spasi me od Faraona i dijela njegovog i spasi me od naroda zalima.
i Merijem, kćer Imranovu, koja je sačuvala ferđ svoj, pa smo u njega udahli od duha našeg i vjerovala je u riječi gospodara svog i knjige njegove i bila od pokornih.